neizmjernu zahvalu činimo njemu uzvišenom na blagodat njegovog upustva, njegova svjetla, Kur'an i Kerima koji nam je učinio dostupnim da nam obasjava pravi put do posljednjeg dana našeg života na ovom groznom svijetu i neka je salavat i selam na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove drugove ashabe i sve one koji slijedeći poslanika alaihi selam slijede put Islama do sunnjega. Amin ya rabbal alamin. Zahvalni Allahu dželle šanuhu na svim blagodatima koje nam svakodnevno daje. Evo danas opet u ovom mubarek danu, danu džume, u blagodati gospodara svih svjetova, svjesni njegove vjere, njegovih propisa, u njegovoj kući se ovdje okupili da bi Allah sa nama bio zadovoljan. Danas želim da govorim na temu kojom bih želio da evo pred Ramazan, još svega nekih 12-13 dana do Ramazana, naše duše probudimo iz stanja nekog mirovanja, neke nemarnosti u kojem tom stanju su duše inače sklone na ovom svijetu. Nemarnost je ono što je najveći problem i najveća bolest koja može zadesiti dušu čovjeka. Kaže se da je Isa alejhi selam kazao, kaže Allah mi je dao mogućnost, ili kaže imao sam tu mogućnost da bolesnog izliječim, da mrtvo poživim, ali nemarno nisam ništa mogao. Nemarnost je jako teško stanje i naša vjera od nas traži da konstantno budimo našu dušu iz tog nemarnog stanja. Želim da govorim o onome što je inače na prvi mah nama, izaziva neku čežnju, zebnju, a to je budućnost. Želim da govorim o našoj budućnosti. Tema koja je u današnjem vremenu posebno aktuelna. Govoriti o budućnosti. Budućnost je ono o čemu idemo. I kaže ulema, kada čovjek je uvijek u takvom stanju, kada se govori o budućnosti, osjeća neki strah ili zemlji, jer je nešto pred njim što je nepoznato. Prošlost, ona budi tugu u srcu. Zbog onoga što smo propustili, jer smo uvijek mogli više učiniti i bolje uraditi. Želim da govorim o toj našoj budućnosti, ali ne o onoj budućnosti koju mi planiramo i nekim našim glavama imamo zacrtano, jer je ona nepoznata. Samim tim nesigurna. Allah nam je dozvolio da i pozvao nas, naša vjera nas poziva da razmišljamo o budućnosti i da planiramo budućnost. وَتَنْظُرْ نَفْسٌ مَاذَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. I neka čovjek gleda šta je za budućnost pripremio. Neka planira u tom smislu. Ali budućnost čovjek ne zna. I sve to što mi planiramo, a ostavljeno nam je gospodar mogućnost da planiramo, kaže poslanik alejhi selam, ar-rajulu yudabbiru wallahu yuqaddir. Čovjek planira, ali Allah određuje. Koliko će se od tih naših planova ostvariti? Do koje mjere ćemo uspjeti? To što mi planiramo, to je uvijek način u Allahovoj volji i mi ne znamo o tome. Ja želim da govorimo o našoj sigurnoj budućnosti za koju znamo. Kad je u pitanju budućnost, mi o budućnosti znamo samo ono što je Allah kazao. Mi iz našeg domena znanja ne možemo u budućnosti znati. وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. Čovjek ne zna šta će sutra zaraditi, odnosno šta će ga sutra zadesiti. وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. I ne zna čovjek gdje će u kojoj zemlji preseliti. Umrijeti. Znači, to je sve nepoznato. Ali Allah govori o jednom dijelu koji nam je učinio, naše budućnosti, koju nam je učinio poznato. O njoj želim danas da govorimo. U Kur'anu se ona na više mjesta spominje, a ja ću uzeti ajet iz sure 50
Ankebut, gdje gospodar kaže Stajdu Vida, kullu nefsin za'iqatul maut. Svako živo biće smrt će doživjeti ili smrt će okusiti. To je sigurna budućnost u koju svaki zdravoumni čovjek vjeruje. Jer historija ljudska je nagomilala puno iskustva u tom dijelu. Ima li nikoga da je prije nas koji su živjeli, da su ostali? Ne. Znači naše iskustvo, historijsko iskustvo govori da je to sigurna budućnost. Ali Allah nam je u Kur'anu spominje. Thumme ilejna turđa'un, kaže u ovom ajetu, a onda ćete se nama vratiti. Onda dolazi povratak gospodaru svih svjetova, koji nas je stvorio i koji nam je život dao. Uvaženi vjernici, svjesni ste i imali ste prilike da to primijetite i kod sebe i inače kod ljudi, da ne vole ljudi da govore na ovu temu. Iako znamo da je ona sigurna naša budućnost, nekako ljudi je izbjegavaju, ne vole o njoj da govore. Allah Đelešanu u suri Džumu'a kaže, u 8. ajetu Stajdu Vida, Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Reci im, o Muhammedu, smrt od koje želite da pobegnete, od kojoj većina ne želi da razmišlja, fa innahu mulaqikum, ona će vas sigurno stići. Thumme turaduna ila alimil ghaibi wa shahade, a zatim ćete biti vraćeni onome koji zna i nevidljivo i vidljivo. Zatim ćete biti vraćeni onome koji zna vidljivo i nevidljivo i on će vas o svemu onome što ste radili obavijestiti. Harun al-Rašid, poznati halifa, imao je u svom vremenu jednog čovjeka, pobožnjaka, asketu, koji se odrekao ovog svijeta. Ima takvi ljudi kojima se Allah smilovao da su u potpunosti dokučili ovu istinitost ove naše sigurne budućnosti. Pa se nije opteretio previše ovim dunjalom. Harun al-Rašid je volio kad bi ga god sreo da sa njim porazgovara. Pa jedne prilike, kaže, upitao ga je, reci mi, kaže, zašto mi ne volimo da govorimo o smrti? Kaže mu ovaj pobožnjak, kaže, vidi halifu, kaže, ti si sagradio na ovome svijetu sebi lijepe dvorce. On je jedan od halifa koji je izgradio bio dvorce. Kaže, na ovome svijetu si izgradio sebi dvore, a to te je zauzelo, pa nisi puno se pripremao za onaj svijet. Znači, opteretio si se ovim svijetom više nego što bi bilo potrebno. Nisi se dovoljno pripremao za onaj svijet, a prirodno je duši da ne voli iz građevine ruševine. Prirodno je čovjekovoj duši da ne voli iz građevine da prelazi u ruševinu. Znači, izbjegavaš tu temu jer nisi dovoljno se za nju pripremio. Pokušavaš da je ignorišeš, ali Allah kaže da je to, ona će vas sigurno stići. I mi iz iskustva, historijskog iskustva znamo da je to tako. Ne može se pobjeći od toga. To je, znači, ona činjenica prava, činjenica koja čak ne treba, to su činjenice, ono što ne treba da se dokazuje, jer je samo po sebi jasno. Ali je čudno, jer kako čovjek izbjegava tu temu, kako većina ljudi izbjegava tu temu. Kako je kazao Ebu Bekr, to često spomene, kad je u pitanju ova tema, kaže, čudno je stanje, kaže, čudno je stanje ljudi. Svakodnevno ljudi, kaže, na svojim ramenima nose svoje bližnje. Svakodnevno. Onda ih u zemlju spuštaju svojim rukama i zemljom zakopavaju, a onda se vraćaju nemarno prema onome što vide da je budućnost sigurna budućnost. Vraćaju se svojim kućama, svojim porodicama, svojim ovosvjetskim prolaznim obavezama, nemarni od ove sigurne budućnosti koja čeka 2 metra sa
ova tema većina ljudi, pa ne samo ljudi, nego većina muslimana, oni koji za sebe govore da su muslimani, kad spomeneš ovu temu, daleko bilo cupnju drvo, cupnju kamen, nije daleko, braći. Kaže gospodar Staidu Bilja, ova naša vrtela u ideji min habli u arid. Mi smo mu bliži od žile kucavice. Znači, uvijek je Allah Đelešanu nama blizu. Naša smrt je na korak od nas. Što bi rekli na klik, melek smrti je na jedan klik od nas. Kada dođe trenutak koji mu je Allah Đelešanu propisao da uzme našu dušu. Voli kulli eđelim mustaqar. Pa kaže Allah Đelešanu, svemu smo stabilan eđel odredili. Mustaqar naravno znači nešto stabilno, nešto što se ne pomira. Nešto što je stabilno postavljeno. La yastakfirunahu wa la yastaqdimun. Ne mogu ga ni vidite, znači ni odložiti, ne može ni ubrzati. Ni jedno ni drugo. Nešto što je čvrsto od gospodara, stabilno, određeno. Pa je u tom smislu poslanik ali sam vam kazao eksteru zikre hadi milleta. Mnogo se sjećajte onoga što ruši sva uživanja ovog svjetska. Mnogo se toga sjećajte. Znači, a mi danas izbjegavamo tu temu. Zašto? Razmišljajmo zašto. Evo kako ovaj učenjak odgovorio poznato halifu. Mnogo se sjećajte onoga što ruši sve planove ovog svjetske. Vidite, kaže poslanik alejhi selam u jednoj predaji, kaže čudno je stanje čovjeka. Kako stariji, sve od njega u fizičkom smislu slabi. To je prirodni proces, jel? Što je čovjek stariji, on je u fizički sve slabiji. Ali ćeš naći da su planovi kod onoga od 70 godina, ako je zdrav, ako mu je Allah dao po milost da je zdrav, veći nego kod onoga od 30. Kaže, što više slabi, stariji, sve više slabi, ali dvije stvari mu konstantno jačaju. Kaže, ljubav prema ovome svijetu, planovi prema ovome svijetu i nada u duži. Prosječni život danas, statistika kaže, između 60 i 70 godina. Nemoj da mi znate da je oni stari. Čovjek 70, 80, Bogu nepokoran. Planova za ovaj svijet, dok hoće. Ne da je jednom nogom, što bi rekao narod, u mezaru, sope i u mezaru. Pitanje je trenutka. Mladi može preseliti, a stari mora preseliti. Ali Boga nesvjestan. Propisa Božih potpuno nesvjestan. Ove je sigurno nisu se nesvjestan. Kaže poslanik ali Islam, često se sjećajte toga. Jer ona daje to sjećanje na smrt, daje dvije ključne stvari. Pa kaže, وَإِنَّهُ لَا يَكُونُ فِي كَثِيرٍ إِلَّا قَلَّ لَهُ. Neće se prisjećanje smrti, često prisjećanje smrti kod čovjeka naći kod čovjeka kome je Allah dao mnogo blagodati. إِلَّا قَلَّ لَهُ. Osim da će mu te blagodati u njegovim očima umanjiti, učiniti nebitnim, jer je siguran u svoju sigurnu budućnost, u odlazak s ovoga svijeta, u svoje preseljenje i neće zbog tih blagodati koje mu je Allah dao odlijepiti od pameti, da se zanese u tome, da svi planovi budu tu, već će biti svjestan da je to samo prolaznost. وَلَا يَكُونُ فِي قَلِيلٍ إِلَّا أَجْزَلَهُ. I neće se naći od onoga kome Allah dao malo od ovoga svijeta, a da mu to neće predstaviti dovoljni. Sjećanje na smrt, konstantno sjećanje na smrt, te dovodi u realnu poziciju da si na ovome svijetu prolazni. Kaže poslanik alejhi selam, nari voli dunja, šta ja imam sa ovim svijetom? Innema meteli u metelu dunja, ke meteli alaki min fi udili šeđeratin. Moj primjer svakog od nas i primjer ovog svijeta, dunjaluka, je kao primjer putnika, konjanika koji putuje i u tom putu se zamori i stane u hladu drveta da odmori, onda ustaje i nastavlja dalje. Naša vjera nam nije po to objašnjava. Nije život na ovome svijetu samo jedini život. To je današnja nažalost nauka, sekularistička, kroz školstvo, kroz vidove obrazovanja i odgoja nam predstavila da je sav život ovdje. Ako uzmete vjerski da pogledate, najmanje smo
spominja, islamska ulema kaže da je 7 nekih stanica kroz koje mi prolazimo od naše ezela praislamskog stvaranja pa do ebeda, odnosno vječnosti. Pa je prvo ezel vrijeme u kome Allah stvorio naše duše 50.000 godina prije nego je stvorio kosmos. Pa je drugo naše stanovište u našim majkama gdje Allah, gospodar svjetova, spaja naše duše s našim tijelima. Tu živimo 9 mjeseci potpuno različitim životom od ovoga svijeta i gospodar poziva one koji ne mogu da shvate onaj budući svijet. Pogledajte kako ste stvoreni, vidiš tamo kako si živio u majci, potkrojeni drugačijim životom. Tako nas čeka i budućnost koja je vječna budućnost u vječnom svijetu koja drugačije funkcioniše od ovoga što je na ovome svijetu. Pa dolazi treća stanica Dunjalu kada se rodimo iz naših majke na ovome svijetu. Pa onda poslije toga dolazi berzah, znači zagrobni život koji traje sve do sudnjega dana. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. A ispred njih je berzah koji ih čeka do dana njihovog proživljenja. Kaže gospodar u Kur'anu Kerimu, pa onda nakon proživljenja dolazi sudnji dan, kao 5. stanica. Pa onda kaže Sira Čuprija, znači preko koje će se prolaziti sve ove stanice imaju svoje vrijeme. Znači 50.000 godina su naše duše postojale prije kosmosa, pa u majkama 9 godina, pa na ovome svijetu koliko 9 mjeseci, pa na ovome svijetu koliko nam Allah kome odredio, pa u berzahu, u zagrobnom životu do sudnjega dana boravi. Pa sudnji dan, kaže poslanik alejhi selam, 50.000 godina ponovno. Pa preko Sira Čuprije neko će prolaziti brže, neko će ostati jako dugo. I onda konačna stanica džennet ili džehennem. Allahova nagrada vječna ili ne daj Bože Allahova kazna vječna. To je ono u što mi kao muslimani treba da vjerujemo. Na ovom svijetu smo, kad pogledate sve ovo, to najmanje smo ovdje. Ali nam uzima šejtan sa svim tim čarima ovoga svijeta mnogo vremena na nekakve potpuno nebitne stvari. Nije nam gospodar ovaj svijet zabranio, već nas je pozvao da radimo i da se u tome je čak, znači u ibadetu, Allah Đelešanu ibadet vrednuje kao, kako je kazao poslanik alejhi selam, odnosno halal rad vrednuje kao ibadet. Čovjek da se trudi na ovom svijetu i to se vrednuje kao ibadet ukoliko je svjestan gospodara i svjestan je da se trudi da zaradi, da bi Allah bio, da izučava svoju porodicu i sebe na pošten način, da bi gospodar bio zadovoljan. I to mu se računa kao ibadet, kao pokornost njemu uzvišeno. Zato, braći, htio sam danas da se vratimo na ovu temu prije mjeseca Ramazana, da naše duše probudi, da ih u stanje svjesnosti vratimo. Kaže poslanik alejhi selam, en-nasu nijam, ljudi su, znači uopšteno svi pospani, odnosno spavaju. Inhadu i namatu, kaže probude se, ustanu kada presede. To je stanje većine ljudi. Ovdje gospodar govori uopšteno o ljudima. وَعَجَبًا لِأَمْرِ مُؤْمِنِ, ali je divno stanje vjernika. On je budan i prije nego presede. Svjestan svoga stanja u kome živi, svog puta koji je gospodar odredio i svoje vječnosti koja ga čeka. I nije od onih koji su pospani i koji se pogube u tome. Zato, braći, znači, razmišljamo o ovoj našoj sigurnoj budućnosti koja nas čeka. To ne znači da ne trebamo biti znači, optimistični prema ovome svijetu, da ne trebamo imati sad želje da se trudimo na ovome svijetu, već drugačije. Treba nam želja biti još veća, ali da ima svoj cilj i svoj smisao. Kad znaš da ti je vrijeme određeno, da ti svakim danom vrijeme curi, onda ćeš još više da se trudiš na ovome svijetu, tako? Smrt je ono što, sjećanje na smrt je također ono što će najviše probuditi u nama aktivnost. Jer znamo da vrijeme curi, nema vremena za spavanje ili žarenje. A s druge strane, ono nas prisjeća na smisao koji je došao u Kur'anu Kerimu, smisao je da mi nismo na ovom svijetu zbog ovog svijeta, već da budemo gospodaru pokoru. A cilj je došao u ajetu sure Ali Imran 185. Stajedu billah, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ.
ko se sačuva džehennema i bude uveden u džennet, on je pobjednik. Ko je pobjednik? Ko je došao do cilja prvi? Jel? Pobjednik je onaj koji stigne na cilj. Molimo Gospodara sve svjetova da budemo oni koji su pobjedili na ovom svijetu svoj nefs, svoje prohtjeve, šeitana, naše otvorenog neprijatelja koji nas konstantno zavarava i predstavlja nam stvari kakve nisu. Molimo Allah da nam pomogne da budemo svjesni ove naše sigurne budućnosti, naše preseljenja s ovoga svijeta i budućnosti koja je pred nama, da se za nju pripremamo onako kako je Allah odredio, da pripremimo onako kako Allah želi i kako on odredio, a najbolja djela su kazali je pitan poslanik ali islam koje je najbolje djelo, kaže namaz u svom vremenu, pa kaže poslije toga kaže poslušnost roditeljima, a poslije toga konstantna borba da budeš na Allahovom putu, da budeš daleko od onog puta koji šejtan i njegovi pomagači žele da ti budeš na njemu. Molimo Allah da nam pomogne danas, posebno muslimanima u Siriji, Palestini, Burmi, svakom drugom mjestu gdje su muslimani život ugroženi, da nas svi oprosti i inša Allah sastavi u džennet. Amin. كلام الله من العزيز وعلى كما قال الله في القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له واستغفروا له.